Μόγενες μπαβά. Μια γαλιούβι με νεούς μπαβά. Nema rodnost općine Zemca prema stanovnicima Brode. Imam kako male, tako i velike. Znači kako male, tako i velike. Daje nam za pravo da kažemo da su općinari, odnosno njihove službe, dovele u opasnost vaše porodice. Šta vi kažete o to? Pa upravo tako. Upravo tako, to je to. Jer nije samo ovaj dio puta, kompletan put Velike Brode, voda je se vodila i ono malo što je bilo ravnog, odnosno zdravog puta, prokopan je. I sad opet ponavljam, auto kad naiđe, malte nego košta vozače, pa već godinama se žalimo i moramo se žaliti jer ništa nam faktički ne pomaže. Obraćao sam se tri puta pismenim putem, međutim, ništa od toga nije bilo. Ja nisam jedan od onih da nam naslipam vrata, odnosno napadam. A to izgleda nije. Ako ne napadaš, neš ništa ne dobiti. Jer pratio sam ovi sa sela, od Ozgo, on dođe ujutro u 8 sati kad se otvori općina i on dole voda isto ko da je to njegova kancelarija od jedne do druge. Međutim, to meni ne odgovara kao čovjeku da tako nešto uradi. Jeste li dobili ikada odgovor od općine Zenca? Nisam. Nikakvi odgovor. Nisam. Da ste upoznati, recimo, da je u prošloj godini za sanaciju puteva izdvojeno čak cirka 3 miliona maraka. Eto, nisam baš toliko bio upoznan s tim, ali znam da pojedini radi, odnosno Zmajevac je gore, Zahalje, tako reći, urađeno, betonirali su mi, gdje smo mi, gdje su oni. To opet ponavljam. Da je nekim slučajem to u Mehuriću, gore u Babinu, to bi davno bilo urađeno. To je veoma kratak dio puta, da je baš to u pitanju. Jer ovdje je maltene hrvatski živalj, da je neko drugi najvjerovatnije da bi. Jer ove kuće ovdje sve, to su Hrvati. A ti kuća ima 8-9. Poravi ime moje kada krene dan, ja te ljubi glas je moje ne zbava. Njega ljubiš. Dodijeljeno na osnovu moji. Rat učinio svoje. I srušio ono što smo mi volili. A to zna se. Moram naglasiti to, u mene je poginula supruga i sin od 24 godine. Nikome do danas, osim ovih koji su došli, pitao kako ti je, bilo je priče, odnosno predlaganja, da se žalim ovom, žalim onim, ne vidim kome da se žalim.